serijom od 4 utakmice bez poraza, Slavija je u ovom kolu puna optimizma ugostila Vitez. S druge strane, Vitežani su se nakon boda osvojenog protiv Zrinskog u prošlom kolu nadali da bi nešto slično mogli ponoviti i danas. Prvu priliku na utakmici imali su gosti. U trećoj minuti Smirko ipak ne koristi grešku obrane Slavije. Uslijedilo je 20 minuta uspavanke, nakon čega ponovno Vitez prijeti, ovog puta Armin kapetan je pokušao slobodnog udarca. Unatoč blagoj terenskoj inicijativi, domaći nikako nisu uspjevali stvoriti ozbiljnu šansu. Svi napadi Slavije završavali su se slično ovom pokušaju Perišića. Jedina ozbiljna prijetnja golu Viteza u prvom dijelu viđena je u sudačkoj nadoknadi, kada Radovanović u prekida testira Živkovića. U nastavku je Slavija ipak zaigrala kudi kamo konkretnije. Već u 47. minuti, dobra kombinacija Karića i Radovanovića koji ne uspio pogoditi. Od 55. domaći su igrali sa igračem više, poslije isključenja Brekala. Uslijedili su sve opasni napadi Slavije. U 73. minuti Mamić ne uspjeva u gol pretvoriti lijepo proigravanje Šabanovića. A onda 10 minuta prije kraja, ključni detalj susreta. Karamatić je ubacio iz kornera, Aleksić sjajno reaguje i donosi Slaviji novu prvenstvenu pobjedu. Igrali smo malo u Grču.